A sada vlada. 8 sati i 5 minuta, poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske radio želim vam dobro jutro. S nama je danas ministar rada mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, Marin Piletić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro vama, svim našim slušateljima kao i gledateljima izuzetno ste prisutni u mediji ovih nekoliko zadnjih dana pregovori su u tijeku još uvijek neki su zadovoljni neki nezadovoljni neki očekuju veća povećanja plaća od onoga što vlada može ponuditi pa dok ne krenemo redom, dakle od nezadovoljnih i onih koji uopće nisu obuhvaćeni svim ovim, možda za početak da krenemo s onima koji su otišli u mirovinu, koji očekuju naravno zasluženu mirovinu koju podnijeli su rješenje, sve to skupa traje, neki čekaju, kažu mjesecima, zovu, pitaju što je s tim mirovinama, kažu rego su pao sustav, ne možemo vam reći kad ćete dobiti. Treba preživjeti tih nekoliko mjeseci dok ne dođe rješenje. Da, događa se zaista da ponekad, a opet sve zbog nagomilanih procesa unutar Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Ja ću podsjetiti da je zaista 2023 godina bila mirovinska godina jer sva prava iz mirovinskog sustava su povećana, išli su nova rješenja, neka po službenoj dužnosti, neka po zahtjevima. Ako uzmete obzir da imali smo više od 150 tisuća zahtjeva za isplatu dijela obiteljske mirovine novog prava koje je uvedeno početkom 2023. da su zbog tog novog prava a, mirovine s imonima koji su ostvarili pravo na to povećane za više od stotinu eura, da nam je upravo zbog i dvije Uh, jedne rekordne indeksacije mirovina. Danas mirovina uh, sveukupna, prosječna, iznad 550 eura. Uh, mi u Hrvatskom Zavodu za mirovinsko osiguranje, Ministarstvu rada, činimo sve da rješenja tamo gdje ima puno više zahtjeva no što je u nekakvoj redovnoj proceduri, prerasporedimo na ostale područne urede i činimo zaista sve da do takvih kašnjenja ne dolazi, odnosno ukoliko do njih i dođe da zaista naše područne službe reagiraju promptno i rasporede onda taj posao nekome drugome. Mi smo, kao što ste mogli vidjeti i pratiti, u posljednjem dijelu 2023. godine izmijenili i čitav niz zakona o kapitaliziranoj štenji gdje smo opet povećali mirovine iz drugog stupa na način da smo omogućili i veći dodatak na osnovnu mirovinu koji je iznosio 20,24%, a sada iznosi 27%, prema tome i tu je unaprijeđen sustav mirovinskih primanja za sve one koji primaju dvostupnu mirovinu. Ja s ovim putem a, zaista ispričavam svima onima koji su čekali, ali u konačnici a, svoje mirovine zaslužene i više nego zaslužene će ostvariti i u uvećanom iznosu na temelju upravo ovih zakonskih izmjena koje je ova vlada poduzela u 2023. godini. Drugim rječima, administracija ne može a, naprosto odraditi sve ove izmjene premaloj ljudi da bi to sve uskladili zato zato su takve gužve a pa, gužve su bile ponavljam iz razloga što smo omogućili novo pravo naravno da su podneseni zahtjevi preko 150 tisuća samo za isplatu dijela obiteljske mirovine ali s obzirom da je taj posao u konačnici sada gotov za očekivati je da ovakvih slučaja više neće biti jer ako će biti bit će izuzeci dobro je da ste detektirali problem radite na njemu mi ćemo naravno pratiti kojom to brzinom da, sve skupa se rješava podabljali ste ponudu sindikatima za nove plaće u državnoj javnoj službi za 30 milijuna eura veliki iznos, to je nešto što će podići ukupnu cijelu svotu koju Hrvatska država izdvaja iz proračuna za plaće javnih i državnih službi. Pa, Možemo li to izdržati? Pa, gledajte, vlada Republike Hrvatske u kontinuitetu radi na povećanju kako smo rekli, i mirovina, pa tako isto i plaća, jer je najveći poslodavac u Republici Hrvatskoj, više od 244 ljudi zaposleno u državnoj i javnim službama. Mi uh, u kontinuitetu povećavamo osnovicu kroz pregovore sa našim socijalnim partnerima. Ona je povećana u ovom mandatu za nešto više od 40%. Kad uzmete ranije vlade od 2011. tisuće 2015. osnovica nije se povećala niti za lipu ili ako hoćete danas ni za cent i samim time realna vrijednost plaća u državnoj i javnim službama je godinama padala. Sada, nakon svih ovih povećanja osnovice koji kumulati u kumulativu iznose 40%, prosječna plaća u državnoj i javnoj službi je narasla preko 50%, a ako od toga oduzmete onu kumulativnu stopu inflacije, još uvijek te plaće su 25% veće u odnosu na kumulativnu inflaciju. I vlada je rekla još tamo 2021. kroz nacionalni plan oporaka i otpornosti da će donijeti novi zakon i provesti reformu koju ni jedna vlada prije iako je najavljivala i obećavala nije izvršila. Upravo zbog kompleksnosti ovoga mm -hmm. posla, upravo zbog osjetljivosti, jer tiče se osobnih primanja tisuće zaposlenih u državnom i javnom sektoru, to su naši učitelji, to su medicinske sestre, socijalni radnici, liječnici, da ne nabrajam, dakle sve ljudi koji rade u kulturnom sektoru u državnim uh, i javnim ustanovama i sada želeći da taj naš zakonski sustav bude jasan, transparentan, da se mogu uh, usporediti i vidjeti da više neće imati različite plaće ljudi koji obavljaju isti posao, a ne a ovisno o tome jesu li u državnoj ili javnoj službi imaju različiti koeficijent, uh -huh. samim time imaju i različitu plaću plaću koju opet svi zajedno dobivaju iz državnog proračuna. Na taj način smo konsolidirali radna mjesta u javnom sektoru s 960 na nešto manje od 400 radnih mjesta. Uskladili smo sve koeficijente tih općih radnih mjesta na jedan jedinstveni koeficijent. Pojednostavili nazive radnih mjesta i ono što je najvažnije sa novim koeficijentima od plaće u ožujku 24 s isplatom u travnju, očekujemo veće plaće i rekli smo u odnosu na prosinac 23. te plaće će biti veće za nešto više od 13%. Ovo se nije još dogodilo u povijesti samostalne Hrvatske, ovakav skok javnih plaća, Dosta smo imali povećanje osnovice, mijenjanje određenih dijelova unutar samih uredbi. Sada ide nova uredba, novi koeficijenti, na ovu nikad veću osnovicu možemo očekivati zaista veće plaće za sve. Kad to usporedite sa 2023. ožujkom, Onda ćete vidjeti da velik broj upravo ovih najzvučnijih radnih mjesta raste u prosjeku negdje oko 300 eura, plaća će biti veća. Zašto to govorim i uspoređujem ožujak 23. na 24. Zato što smo tada sindikatima u lipnju prošle godine rekli da vlada daje predujam sa onim dodacima na plaću od 180 i 60 eura kako bi e, honorirali njihovo strpljenje da ovaj reformski proces dovedemo kraju i da u konačnici bude svima jasno da vlada želi da plaće u javnom sektoru budu primjerenije i adekvatnije. Na ovaj način uz preglednost sustava, uz veće plaće, reformiramo proces, imamo jednaku plaću za jednak rad. To, nažalost, do sad nismo imali zbog toga što su plaće imale čitav niz dodataka. Rezultat je to naravno i svih onih kolektivnih pregovora gdje se onda svaki sindikat izborio za neko svoje različito pravo u odnosu na neku srodnu, sličnu ili sasvim različitu Uh, djelatnost i na taj način niste više mogli uopće usporediti koliko tko ima plaću na osnovu koeficijenta, jer koeficijenti osnovica nisu činili plaću, nego čitava šuma dodatnih propisa i dodatnih dodataka. To je uvijek Sustav... problem, onda ne možemo zapravo izračunati ništa. I zato ništa. mi sad iz tog problema izlazimo sa ovom cjelovitom reformom, ponavljam, koju nije napravila do sad nijedna vlada, a ova vlada njegujući socijalni dijalog sada u kontinuitetu osam godina u kontinuitetu povećavajući osnovicu dolazi do o, vrhunca povećanje koeficijenta samim time i plaća i jasnog i preglednijeg sustava naravno da ne mogu svi biti zadovoljni ali mi zaista u vladi očekujemo da će najveće zadovoljstvo pokazati dakle upravo Velika većina naših 244.000 zaposlenih u državnoj i javnim službama i na taj način vidjeti koji su efekti ove reforme. E, učitelji nisu zadovoljni, 13,5% je malo. Pa gledajte... E, Traže 20%. To traži dakle samo jedan čelnik sindikata a, koji ovu reformu želi svesti na licitiranje. Poanta ove reforme nije licitiranje i pregovori sa sindikatima jer mi pregovaramo o visini osnovice Vlada je ta koja ima mandat donositi koeficijente, ali upravo zbog ove politike socijalnog dijaloga koji je kontinuitet ove vlade, mi smo uključili naravno sve predstavnike sindikata da nam pomognu naravno kreirati samu uredbu, da definiramo te koeficijente koji su rezultat vrednovanja svakog radnog mjesta, Proces koji se radio nekoliko godina u suradnji sa Svjetskom bankom, koji je najavljen nacionalnim planom oporavke i otpornosti iz 2021. i sada napokon je ugledao svjetlo dana gdje mi očekujemo da svi reprezentativni sindikati, kako oni u državnoj, tako i ovi u javnim službama, dostave svoje mišljenja danas od srijede kada će dobiti tekst uredbe pa onda u sljedećih 15 dana. Mi i dalje ćemo naravno razgovarati sa svim sindikatima, ali ono što javnost hrvatska dakle mora znati da ovo povećanje koeficijenata je predviđeno u proračunu sa 880 milijuna eura što je za 30 milijuna eura, kao što ste i sami rekli, više no što smo im predstavili kada smo završavali one naše kolektivne pregovore uh, u jeseni, kada smo osnovicu povećali za 5% za plaću već u listopadu i tada smo rekli da će fiskalni učinak povećanja koeficijenta biti 880, 850 milijuna eura, a sada smo već predvidjeli i 30 milijuna eura više. Međutim, kada to sve stavite u kontekst zadnjih godinu dana, što je vlada činila za plaće u državnom i javnom sektoru, spomenuo sam dakle ove e, dodatke koji su isplaćeni u lipnju prošle godine. prošle godine kao predujam zapravo većih koeficijenata ta reforma i taj paket bio je vrijedan 400 e, milijuna eura kad uzmete povećanje osnovice od 5% posto u listopadu to vam je bio fiskalni učinak gotovo 300 milijuna eura. Sada mijenjanjem koeficijenata dodatno ulažemo 880 milijuna eura u primjerenije plaće i kada tome dodate da je isplaćen onaj uvećani regres u srpnju od 300 eura. Da je po prvi put isplaćena božićnica uvećanom iznosu od 300 eura i da je uh, upravo kao rezultat posljednjih pregovora i novo materijalno pravo uskrsnica koja će biti isplaćena u uh, ožujku ove godine u iznosu od 100 eura i još tome dodate učinak porezne reforme koje je provelo Ministarstvo financija koji trebaju osjetiti svi zaposleni i osigurani u Republici Hrvatskoj, ne samo ovi u državnom i javnom sektoru, onda dobijete da je vlada uložila upravo u sektor plaća svojih zaposlenika jednu i po milijardu eura zajedno sa ovim koeficijentima ako se to nekome zaista čini malo, nedovoljno, neprimjereno i ako je najveće povećanje plaća u povijesti samostalne Hrvatske, onda to samo treba konergirati u kune. Dakle, to je 11,3 milijarde kuna u gotovo godinu dana Ja razmišljam o jednoj drugoj stvari Zapravo koliko će Iz državnog proračuna Upravo se za to, za to izdvajati I koliko će zapravo ostati Onda dodatnog prostora Za oni koji nisu ovim svim obuhvaćeni Za rastrećenje gospodarstva Za sve nekakve druge stvari Koje bi Trebale Ići iz državnog proračuna Hoće li Hrvatska se naći u problemu? Dakle, sjajna gospodarska situacija nije u Europi. Mi se još uvijek držimo s glavom iznad vode, međutim kako stvari stoje ne ide nabolje. Vezani smo na njih, dakle pitanje je onda hoćemo li u budućnosti Hrvatska država imati takav novac za isplatu plaća gledajte ja mislim da to uopće nije upitno što se tiče gospodarstva vi vidite dakle sa poreznim rasterećenjem da smo gospodarstvo upravo i na taj način djelomično rasteretili dodatnih troškova. To ova porezna reforma nije ništa novo, nego opet kontinuitet vlade, jer smo takvih poreznih rasterećenja imali nekoliko puta ranije u mandatu. Ako uzmete u obzir da se Hrvatska zaista izborila u Europi po glavi stanovnika za najveći iznos sredstava, dakle 25 milijardi eura imamo na raspolaganje kroz nacionalni plan oporavka otpornosti i kroz novo programsko razdoblje, kroz instrumente kohezijske politike. Mi zaista možemo očekivati da će taj dio novaca zbog investiranja u gospodarstvo, u nove razvojne projekte, naravno biti dovoljni poticaj da to završi i u realnom sektoru u gospodarstvu. Pogledajte samo koji su dakle projekti najavljeni obnove a, željezničkih pruga, da ne govorim o a, vodokomunalnom sektoru to koji zaista ulaže milijarde da. eura prema tome gotovo da nema sredine u Hrvatskoj koja zbog ovakve politike a, vlade i primjera kao najvećeg poslodavca u državi nije evo sa prvim, prvim a, iako su a, najveći broj jedinica lokalne samouprave ukinio prirez i samim time ponovno rasteretio naše sugrađane ne rastu porezni prihodi dakle to je jedan od najboljih indikatora da će gospodarstvo i dalje biti otporno i među uh, uh, po stopi rasta bdp-a među prvima u EU. uniji i dalje u bijelom štrajku što ćemo Pa s tim? čuli ste uh, i ministra Malenicu da uh, dakle većina sudaca ipak nije u takozvanom bijelom štrajku. Suci su nešto predlagali kroz svoje predstavnike i udruge da im se omoguće materijalna prava koji kao pravosudni dužnosnici kao i ostali dužnosnici u državi nisu imali. Ministar Malenica im je upravo to ponudio, nešto što su oni tražili, a onda kao povratni odgovor dobijemo štrajk bijeli štrajk i ja zaista mislim da ne sudjeluje u tome većina sudaca nego manji dio ako je netko tražio ja mislim da bi se materijalna prava s obzirom da nisu ona vrsta dužnosnika koja uh -huh. se bira na izborima trebali dobiti materijalna prava ministar malenica im to ponudi a za odgovor dobije upravo uh, bijeli štrajk. Vidjet ćemo što će s tim biti i jučer u emisiji našoj Zaberi zdravlje. Uh... Sindi, sindikalist Topolnjak e, zapravo je skrenuo pozornost na jednu dosta važnu stvar. Za magistre fizioterapije nema koeficijenata u novoj uredbi. Naime, tvrdi da je potrebno donijeti niz dopuna zakona od kojih su neke u planu resornog ministarstva još od 2016 pretpostavljam to ide Ministarstvo zdravlja. Međutim, kako to da sada fizioterapeuti nisu u, u toj kombinaciji sa ostalim? Ne, ma ja sam spomenuo na samom početku da smo mi a, jedan od ciljeva reforme je bio dakle i konsolidacija radnih mjesta kada smo predstavljali našim socijalnim partnerima sindikata uh, uredbu predložen nacrt uredbe uh, za uh, javne službe onda smo rekli ukoliko bilo tko primijeti nelogičnost zbog konsolidacije radnih mjesta mnoga radna mjesta su se spojila u jedan jedinstven naziv ako ima bilo tko kakvu primjedbu pozvan je da to dostavi Podbrojan resornom ministarstvu U ovom slučaju ministarstvu zdravstva A onda i ministarstvu rada Koje je koordinator na objedinjavanju Samog teksta uredbe Evo i za kraj imamo pet minuta do kraja emisije e, Umirovljenice su nam važni, Evo imamo povećanje mirovina Ali imamo i povećana cijena domova za umirovljenike. Mediji su se raspisali o slučaju doma za starije i nemoćne u Topuskom, gdje zapravo umirovljenici i korisnici domova plaćaju, a država istu tu stvar subvencionira. Dakle, imamo dvostruko plaćanje. Jeste li možda poslali inspekciju, vidjeli što se tamo događa? Ovako, ajmo da naši slušatelji imaju jasnu sliku. Dom za starije, Topusko ne postoji, ali je država nakon potresa na Banovini, s obzirom da su nastradali objekti i u Petrinji i u Glini, dakle domova za starije Glina i Petrinja, ti korisnici tih domova su odlukom kriznog stožera smješteni u lječilište Topusko, odnosno u objekt Top Terme Topuskog, dakle onaj hotelski dio upravo lječilišta Topusko, dok se zgrade domova za starije u glini i petrinne obnove. Prije svega nekoliko tjedana obnovljen je i korisnici su vraćeni u dom za starije glina, a s obzirom na intenzitet radova i nekoliko ponovljenih postupaka javne nabave, radovi na domu u Petrinji nisu još uvijek završeni i njihovi korisnici se i dalje nalaze u, lječiliš, u prostorima dakle lječilišta topusko što se tiče dakle same cijene država i dalje dakle plaća mobilizaciju tih smještajnih prostora lječilišta topusko ali korisnici doma Dakle, plaćaju još uvijek onu istu cijenu koju su plaćali dosad, s obzirom da o njima brinu djelatnici doma za starije petrinja Mi smo, s obzirom na ove medijske natpise i pritužbe o kvaliteti samog smještaja, poslali inspekciju. Ona je danas na terenu u Topuskom. Razgovarat će sa svim korisnicima doma za starije. A s obzirom na one najavljene cijene povećanja usluge za domove za starije Sisačko-Moslavačke županije, mislim da je tu javnosti odgovorio župan Celjak koji je rekao da je cijena povećana zbog dodatnih troškova koji domovi za starije sisačko-moslavačke županije imaju ali da se ta cijena neće preliti na korisnika nego će razliku u cijenu od one postojeće do ove nove utvrđene snositi Sisačko-Moslavačka županija kako bi domovi za starije mogli izvršavati sve svoje financijske obveze od materijalnih troškova, isplate plaća i naravno kvalitetne skrbi za korisnike. Prema tome povećanje cijena nije točno za krajnje korisnika, razliku snosi Sisačko-Moslavačka županija kao osnivač tih domova, a očekujemo kroz nekoliko narednih mjeseci da zaista svi radovi na obnovi doma za starije petanja budu završeni i da se naravno korisnici koji su sada u smještaju lječilišta Topusko vrate u svoje prostorije koje će biti obnovljene i ja vjerujem puno kvalitetnijeg sadržaja no što je bilo prije samog potresa. Nadam se da će inspekcija ovoga objaviti rezultati, rezultate onoga što su pronašli i je li to zaista tako ili nije. Imamo minutu još do kraja emisije kada smo se već dotaknuli domova znamo da ih nedostaje e, mnogi se upisuju znatno prije nego što žele otići u dom i po deset godina ranije upravo zato da bi dobili e, mjesto u domu kojeg žele pa evo sad razmišljam nekoliko godina do mirovine da li da podnesem zahtjev <laughs> da li da ili već ne podnesete da, zahtjev. da ovako što se tiče samih smještajnih kapaciteta Dopustite podsjetiti da je vlada prošle godine podijelila 18 ugovora za izgradnju novih centara za starije, čiji će osnivači biti upravo jedinice lokalne samouprave i partneri Županije, gdje smo omogućili izgradnju dodatnih 1850 kapaciteta diljem Hrvatske u svakoj Županiji po jedan, kako bismo upravo smanjili pritisak na postojeće županijske domove za starije. S druge strane nastavili provoditi program za želi gdje je vlada osigurala zajedno sa Europskom komisijom dodatnih 400 milijuna eura kako bi sva ona, svaka jedinica lokalne samouprave koja se prijavila na provedbu programa za želi pružanja pomoć u kući našim starima i spriječavanju da zapravo imaju potrebu biti smješteni u svojoj starijoj životnoj dobi u instituciju u dom, ako može samostalno ili uz podršku članova obitelji živjeti u svome domu i na taj način omogućavamo da gotovo više od 66.000 naših starijih dobi upravo takvu potrebnu pomoć, a uz to da se i one žene dugotrajno nezaposlene ponovno vrate na tržište rada. Dobra ideja, evo razmislite imate li stariju osobu, a ne radite program za želje, je upravo idealan zapravo za vas e, i za e, vaše najmilije da ostanu naravno u svom domu. Hvala vam lijepo što ste bili s nama. S nama je bio ministar rada Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić. Ja sam Sandra Leskovar. Do slušanja. Do slušanja. Passada, vlada.